Bog je majstor, stručnjak od alata, Bog je majstor svog zanata. Bager i Svetlarko, miješalica Valjko, Dugi i Vendi, s njima je Kopavko. Dobri društvo, prijatelji svi, poslovi teški za čas su gotovi. Bog je majstor, stručnjak od alata, Bog je majstor svog zanata. Traktor i Krumpirko, Kirica i ptica, igraju se svi nasmiješenih lica. Bog je majstor, stručnjak od alata, Bog je majstor. Odlazite, maknite se, Krumpirko, to ih neće uplašiti. Cijeli dan plašim te dosadne vrane. Zdravo društvo. Traktore, molim te odvezi nekoliko bala slame iz staje do polja s ovcama. Sunčice, možeš pomoći natovariti bale u traktorovu prikolicu. Mogu ih zapakirati i mogu ih složiti. Krumpirko, ti nastavi plašiti te dosadne ptice. Odlazite. Barbara, čuješ li me? Pitam se što se događa. Barbara... Je li ovo mjesto gdje želite postaviti šator? Ne, Bobe, pokušavam dobiti signal da mogu razgovarati s Barbarom da mi kaže što je s novim posjetiteljima. To sve izgleda jako uzbudljivo. I je uzbudljivo, Krumpirko. Novi ljudi stižu u dolinu suncokreta. Naći ćemo neko mjesto gdje ćemo ga staviti. Samo vi nađite signal. Hvala, Bobe. Barbara, čuješ li me? Novi posjetitelji, ha? Da, Krumpirko, a ima još puno posla. Možeš mi držati telefon? Gospodine Benić, mogu biti vaš pomoćnik? Nisam baš siguran, Krumpirko. Pomoćnik gospodina Benića, da. Ja, dopunske upute za šator. Bob će ih trebati. To je prilično čudno, znaš. Baš prave veličine za broj ljudi koji trebaju doći, a opet je prostran. Moram ići. Telefon gospodina Benića. Halo? Bernard, jesi li to ti? Aha. Bernard, mislila sam ti reći da će biti... Oprostite, to je krivi broj. Više drugih. Više ljudi? Dovedite koliko god želite. Stavit ćemo ih sve unutra. Prije mi kraj. Krumpirko, gospodin Benić je rekao da je šator prave veličine za broj ljudi koji dolaze. Sredit ću to. Pa tome služe pomoćnici, zar ne? Dobro, našli ste stranice šatora. Bagere, možeš li iskopati kanal za cijevi, za vodu i kablove? Nema problema, Bobe. Tu je pumpa i generator na sunčevu energiju. Da, jako praktično, Bobe. Voda i struja. Što s tim balama slame? Odnijeli smo ih na polje kod ovaca. Mislio sam na nešto puno pametnije što možemo s njima. Složi ih u red. Mogu ih zapakirati i mogu ih složiti. Slušaj, Krumpirko, bale su namijenjene ovcama. Ja ipak znam malo više o tome nego ti, traktore. Uostalom, tko je od slame? Ja ili ti? To će biti krasni, udobni kreveti za one posjetitelje koji neće stati u šator. A koliko više ljudi će doći, pomoćniče gospodina Benića? I koliko dugo će ostati, pomoćniče? Vjerojatno samo nekoliko noći. Što će biti ako kiši? Imaju samo ono stablo tamo. Bale slame su vlažne kad se smoče. To znamo, slame. Van, idemo, gospodin Benić je rekao. Gdje ćemo mi spavati večeras? Neće vam smetati ako provedete vani nekoliko noći. Mislite kako će lijepo biti posjetiteljima u vašem skloništu? Stavila sam 2 slamnata kreveta tamo, 4 tamo, 3 tamo, još 2 tamo i 5 tamo. Onda koliko je to? 16. Valjda će biti dosta. Halo? Bernard? To je gospođa Benić. Pitaj koliko više ljudi dolazi. Gospođo, zanima me koliko... 45. Bog. 45? 45? Halo? Otišla je. 45 je više od 16, zar ne? 29 više. Moramo naći mjesta za još 29
pladnih kreveta. Ej, to je naše sklonište. To je samo nekoliko noći. 29 kreveta od slame stavit ćemo 1, 2, 3 ovdje unutra. Koliko još nedostaje? 26. Skoro smo gotovi. Solarni generator uzima toplinu od sunca. I koristi je za grijanje vode. Vidi! Eto tako, platneni kreveti. Haha, baš udobno. Dobro, naši posjetitelji će ostati neko vrijeme. Tako da mogu odlučiti hoće li doći ovamo živjeti zauvijek. Morat ćemo o tome početi razmišljati, Bobe. Točno tako, gospodine Benić. Prave kuće. O, svašta. Gdje mi je sad telefon? Farmer se neće ljutiti ako nekoliko ljudi spava u njegovoj kuhinji. Mislim da hoće, Krumpirko. Još 5 bala slame. A znam još jedno bolje mjesto za njih. Zbilja? A gdje je to? Tvoja soba. Moja soba? Ali moja soba je moja. Mi smo dali naše sklonište. Ali vi ste strojevi i prije ste živjeli vani. A ti si živio u staji, zar ne? Kako možeš biti tako okrutan? Krumpirko, što te bale slame rade u mojoj kuhinji? Našla sam bale slame u mojoj prikolici. Ne mogu ući u kućicu. Ne možemo spavati u našem skloništu. Društvo, ne brinite. Gospodin Benić je pozvao samo nekoliko ljudi da ostanu, ali samo nekoliko noći. Naši novi posjetitelji ne dolaze samo u posjetu. Dolaze ovamo živjeti. A moja draga spavača soba. A što je s nama ostalima? Moja prikolica, Krumpirko. Moja kućica. Ne znam čemu toliko buke ni oko čega. Svi će stati u šator što sam pripremio. Je li to moj telefon, Krumpirko? Da, zvala je gospođa, bili ste zauzeti. A s obzirom da sam vaš pomoćnik, rekao sam je da može doći još nekoliko ljudi. Nekoliko ljudi? Koliko? 45. Barbara, još nemam signala. Već je valjda krenula. Dobra stvar s ovim šatorom je što može biti veći. Malo će biti stješnjen, ali možemo ju staviti 45 ljudi. Ali nemamo 45 platnjenih kreveta. Gospodine, znam da nisam baš bio dobar pomoćnik. Nisam ni rekao da možeš biti moj pomoćnik. Pitao sam se, možete li upotrijebiti moje krevete od slame? Imamo ih 45. Točno. Oni su još udobniji. Idemo, sunčice, po naređenju pomoćnika gospodina Benića. To je sad šator, Bobe. Svi će biti ovdje zadovoljni. Zdravo svima. A Barbara, moj pomoćnik ti želi nešto reći. Gospođo, žao mi je što sam rekao da možete pozvati još 45 ljudi više. 45 ljudi više? O čemu ti pričaš, Krumpirko? Ja sam se javio na gospodinov telefon. Nije se dobro čulo, ali... Rekla sam da više drugih poslova. Više drugih. Mislio sam da je bilo više ljudi. Šašav sam, ali rekli ste 45, to znam, to sam čuo. Krumpirko, rekla sam da ću doći u 3:45 ovamo. Znači, ipak ne dolazi 45 ljudi više. Došlo ih je isto onoliko koliko smo suprug i ja dogovorili. 5. Dobar dan. Oprostite svi. Nema veze. Ako jednom k nama dođe 45 ljudi ili možda i više od toga, morat ćemo biti spremni da im nađemo mjesto gdje će moći živjeti. Kad smo već kod toga... Ne trebamo slušati. Razgovaraju o nečem jako važno. Zato i slušam. Ako je važno, onda će im dobro doći pomoćnik Krumpirko.